Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, a lekcija koju radimo je koeficijent korelacije, odnosno Pearsonov i Spearmanov koeficijent korelacije. Gdje se ovo nalazi? Na mojoj web stranici tonimilun.com pod vidite statistika MS Office 2007. I kad otvorite, trenutno naravno nemate lekcije, ali bit će dakle Pearsonov i Spearmanov koeficijent korelacije. Kad otvorite tu lekciju, ispod videa se nalaze i dva dokumenta. Jedan je ovaj Excel dokument kojim vam preporučam da odmah ga otvorite i da zajedno sa mnom radite, a drugi je jedan PDF dokument sa uputama. Vidite, to je ovaj PDF dokument, koeficijenti korelacije Pearsonov i Spearmanov. E pa, ovu lekciju ćemo obraditi u dva videa, pa krenimo zajedno. U prvom videu, dakle, kad otvorite ovaj Excel dokument, vidite da se on sastoji od tri radna lista. U prvom su zadani podaci o profitu 10 tvrtki i bonusu koji su isplaćeni njihovim menadžerima. Izračunajte i interpretirajte Pearsonov koeficijent korelacije između profita i iznosa bonusa. Što je to zapravo koeficijent korelacije? To je na neki način mjera koja nam pokazuje koliko su određene veličine povezane. Dakle, u prvoj tvrtci profit ostvaren je 2,5 milijuna kuna, a isplaćeni bonus menadžerima je 150, vidite, tisuća kuna. U drugoj tvrtci profit 4 milijuna kuna, a isplaćeni bonus je 450 tisuća kuna. Kakav može biti koeficijent korelacije, Pearsonov koeficijent korelacije? On može biti između minus 1 i 1. Dakle, ako je koeficijent recimo 0,93, evo imate u ovoj tablici lijepo, 0,93 je između 0,8 i 1, dakle radi se o jakoj korelaciji. Ako je koeficijent blizu 0, recimo 0,05 ili 0,16, vidimo da to spada u ovu ovdje kategoriju i da se radi o neznatnoj korelaciji i tada zapravo govorimo da je korelacija zanemariva. Ako je 0,77, to je između 0,5 i 0,8, radi se o srednje jakoj korelaciji. I to korelacija može biti i pozitivna i negativna. Kako, u kojem zadatku? Pa da vidimo. Evo, što vi mislite? Ako tvrtka ostvaruje veći profit, znači li to da će dati i veći bonus svojim menadžerima? Ako je veza takva da povećanje jedne veličine uzrokuje povećanje druge, tada govorimo o pozitivnoj korelaciji, a ona može biti i negativna. Ako je povećanje jedne veličine uzrokuje smanjenje druge. Kako izračunati koeficijent korelacije? Pa na ovom PDF dokumentu vam piše za Pearsonov koeficijent, samo upišete narodu Pearson i vidite, ovdje ćemo označiti ćelije u kojem se nalazi prva veličina, točka zarez, a potom i ćelije za drugu veličinu. Pa ćemo to i napisati. Dakle, uđemo u neku praznu ćeliju i pišemo, jednako je Pearson, otvorimo zagradu. Označimo prve podatke, znači iz stupca profita, točka zarez, potom sve podatke iz stupca bonusa, zatvorimo zagradu i enter. I dobili smo broj 0,9424 i tako dalje. Možemo smanjiti broj decimala, tako da kliknem na tu ćeliju i igram se malo ovdje s nulicama, u jednu stranu ih smanjujem, u drugu povećavam. Nekako najoptimalnije na dvije decimale. Koeficijent je 0,94, to je vrlo jak koeficijent. Pogledajmo samo na našim uputama. Ako je 0,94, dakle to je između 0,8 i 1, radi se o jakoj korelaciji, pa ćemo to i zapisati. Evo, upisao sam. Korelacije između profita i bonusa je vrlo jaka, ali dobro je reći, zapravo bitno je reći i je li pozitivna ili negativna. Vidimo da je broj izašao pozitivan. Dakle, tvrtke koje ostvaruju veći profit isplaćuju veće bonuse svojim menadžerima. Pogledajmo sad drugi primjer. Vrijeme i broj djelatnika. Zadani su podaci utjecaju broja djelatnika na obavljanje određenog posla u 12 pokusa. Trebamo izračunati Pearsonov koeficijent korelacije između profita i iznosa bonusa. Dakle, u prvom pokusu 8 djelatnika obavljali određeni posao i bilo im je potrebno 50 sati da ga obave. Isti posao 10 djelatnika obavilo za 81 sat, 20 djelatnika za 60 sati, 200 djelatnika za 50 sati, vidite. I tako dalje. U principu, kad bismo razmislili, ako imamo više djelatnika za obavljanje nekog posla, treba li nam više ili manje vremena da obavimo taj posao? Odgovor je da bi u principu trebalo biti manje vremena. Dakle, više djelatnika, manje vremena, što znači da bi korelacija trebala biti negativna. Naravno, ovo su izmišljeni podaci, pa ćemo mi sad vidjeti kako će izaći, kakav će biti rezultat. Opet pišemo, jednako je Pearson, vidite,
u Excelu se pojavi ispod naredba, čim počnemo upisivati par slova, dva puta kliknemo na nju i otvori nam se zagrada i sad ubacujemo, dakle, broj djelatnika, točka, zarez i ubacimo sve podatke za vrijeme za obavljanje posla. Zatvorimo zagradu, enter, minus 0,20 i nešto. Stavit ću na dvije decimale, evo ga, minus 0,29. Dakle, pogledam PDF dokument. Kad uspoređujem podatke, kad ih gledam u ovoj tablici, zanemarim minus. Dakle, apsolutna vrijednost, vidite ovo ovdje, to su ove dvije linije između kojih se nalazi R, taj naš koeficijent. Ako je on između 0,2 i 0,5, kao što je, naš je 0,29, radi se o relativno slaboj korelaciji. Pa ćemo to i zapisati. I pišemo korelacija između čega? Dakle, broja djelatnika i vremena za obavljanje posla. Dakle, korelacija je relativno slaba, to smo vidjeli na ovom PDF dokumentu, dakle, nalazimo se u ovom ovdje dijelu, i negativna je. Negativna znači ako posao obavlja više djelatnika, potrebno je manje vremena da bi se posao obavio. S tim što ta veza nije toliko jaka kao u ovom prvom primjeru gdje je koeficijent čak 0,94. I sad ćemo još treći primjer. Zadani su podaci o vremenu provedenom u učenju za ispit i ocjenu na ispitu 10 studenata. U ovom videu ćemo još izračunati Pearsonov koeficijent, a u sljedećem videu Spearmanov i objasnit ćemo zašto je zgodnije Spearmanov. Dakle, Pearsonov je jednako je PR Pearson, kliknem dva puta na njega, označim sve podatke za sve učenike, za studente, za vrijeme potrebno učenju, točka, zarez i za ocjenu na ispitu, zatvorim zagradu i dobili smo 0,41. Dakle, korelacija između vremena provedenog učenju i ocjene na ispitu je, da vidimo, 0,41, to je opet relativno slaba, ali pozitivna, jer je broj pozitivan. Dakle, što više vremena provodimo u učenju, veća je ocjena na ispitu. Samo što ovdje korelacija nije toliko jaka, to znači da vrijeme koje provedemo u učenju nije jedina veličina koja utječe na ocjenu. Utječe naravno i koeficijent inteligencije, motivacija, koliko ste bili prisutni na nastavi itd. Hvala što ste gledali ovaj video, a u sljedećem ćemo nastaviti rješavati ovaj zadatak i izračunat ćemo Spearmanov koeficijent korelacije.